Dobar večer, pozdrav svima. Evo nam posljednjeg skupljanja peludi, vjerojatno ove sezone, prije velike meteorološke nepogode koja stiže, a to je obilna kiša koja će trajati tjednima. I ništa, ako se neko čudo ne desi i prognoze ublaže, vjerojatno je za tu godinu gotovo. Ali, pogledajte ovo čudo. Dakle, koja je raznolikost peludi na pčelinjaku? Neke košnice imaju potpuno crnu pelud. Evo, pogledajte. Mislim da je to možda čak i riječ o glogu. Evo. Evo recimo ova kako ima crnu, ona ima neki miks. Ova dominantno žutu. Idemo dalje. Solidne količine za ovo podneblje, a najfascinantnija stvar dolazi ovdje. Evo, košnica do košnice, jedna ima crnu pelud, druga ima gotovo potpuno žutu. Baš ono, nevjerovatne razlike u prikupljenoj peludi. Evo, ova je miks, kao da sam ih izmiješao. Baš fascinantna. Sad ću snimati izbliza, crnu, gdje ima više. Inače, tu imam ptiče sjenice u hvataču rojeva. Mama ih hrani stalno. Pratim na kameri. Tako da je sve okej s njima. Ali evo, pogledajmo tu crnu pelud. Ova košnica se baš navalila na to crno i nosi samo to. Nju ću ipak odvojeno prikupiti. Čisto da imam za uspomenu. Evo, to je to. Kao što sam rekao, znači, dolazi jako, jako pogoršanje vremena. Bagren je već počeo cvjetat, lagano čak i miriše na nekim mikrolokacijama. Ali već sutra oblaci, kiša, za vikend, nedjelja još i gore. Čak i potop mi se čini da bi mogao biti. Tako da niš. Medno svima i pozdrav svima.